Okrugli stol o temi koja je zapravo možda čak jedna od najgorućijih tema u društvu, a to je nasilje. Pa danas je Međunarodni dan obitelji. Obitelj bi trebala biti mjesto sigurnosti, utočište, mjesto u kojem se formiraju vrijednosni sustavi, mjesto u kojem zapravo dijete stiče sve one stavove, vještine, kompetencije koje će zapravo ga pratiti cijeli život. Nažalost, u obitelji djeca uče o ponašanjem kako onih pozitivnih primjera, tako i onih negativnih. I evo, današnja tema možda nije toliko pozitivna, ali je izuzetno važna. O njoj je jako, jako važno govoriti, jer međugeneracijski prijenos nasilja je zaista tema o kojoj trebamo razgovarati, prije svega stručnjaci, ali i šira javnost, i senzibilizirati javnost da zapravo taj problem zaista postoji. Važno je napomenuti da se ovaj okrugli stol organizira u sklopu projekta Novi početak, projekta kojim zapravo osiguravamo podršku ženama žrtvama nasilja i žrtvama obiteljskog nasilja na području Krapinsko-zagorske županije. U okviru ovog europskog projekta, kao što znate, adaptira se i rekonstruira sigurna kuća, sklonište za žrtve nasilja, savjetovalište, ali u sklopu tog projekta imamo niz preventivnih aktivnosti, 7 okruglih stolova na temu upravo obiteljskog nasilja, kojim želimo senzibilizirati javnost i educirati širu javnost upravo o nasilju kao neprihvatljivoj kategoriji. Međugeneracijski prijenos nasilja je zapravo jedna od pojava koja je plod nasilja u obitelji. Teško je zapravo definirati jasan nekakav jednoznačan razlog što je, ali definitivno je problem koji se moramo baviti, pogotovo u današnje vrijeme gdje vidimo koliko se razno raznih oblika nasilja događa među mladima i djecom, a naravno da najprije ćemo ga rješavati ako nađemo uzrok problema i onda radimo na njemu. Preventivno, kroz i ovakve edukacije, radionice, okrugle stolove, važno je da mi stručnjaci razgovaramo o tome i nalazimo zapravo načine kako se suočavati sa ovim. Koliko zapravo je nasilje prisutno u obiteljima? Ja radim u poliklinici koja je specijalizirana za rad sa traumatiziranom djecom, tako da iz mog kuta gledanja je jako prisutno. Mi se svakodnevno suočavamo sa puno ozbiljnijom patologijom što vrijeme ide dalje. Ja radim u poliklinici već skoro 20 godina, tako da u odnosu na ono prije 20 godina, danas nam je situacija puno alarmantnija. Djeca imaju puno više emocionalnih teškoća, teškoća sa mentalnim zdravljem, poteškoća u ponašanju, u pozadini kojih su emocionalni problemi. Koji su ti problemi koji su zapravo najčešći? Razno razni. Od raznih agresivnih ponašanja, poteškoća u učenju, međuvršnjačkih odnosa, depresivnosti, anksioznosti, naravno ekstremnim slučajevima, suicidalnih tendencija, samoozljeđivanja, raznih psihijatrijskih teškoća. Gdje je tu zapravo priča o tome da recimo djeca koja su odrasla u nasilničkoj obitelji kasnije krive jednog od roditelja da ih nije izvukao na vrijeme iz tog nasilja? Pa evo, ako ostanete poslušati predavanje, onda ćete moći čuti malo više brojki zapravo i šta istraživanja kažu, ali zapravo djeca koja su odrastala u obiteljima u kojima je postojalo nasilje, zlostavljanje, zanemarivanje, imaju veću šansu da i oni sami kasnije u budućnosti slična ponašanja ponavljaju. Naravno, to nije nužno, postoji isto tako razni načini kako se može prekinuti taj krug i da i djeca koja su imala takva traumatična iskustva kasnije ne ponavljaju pogreške svojih roditelja.